Cijenjeni gledatelji televizije Križevci, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan dnevnik križevačkog kraja. Gradonačelnik Mario Rajn predstavio je Križevce na 7. konferenciji Smart Cities. Gradonačelnik Križevaca na 7. konferenciji Smart Cities govorio je o svim aktivnostima i projektima kojima su Križevci ponijeli titulu najbolji Evo City 2020. godine, a predstavio je i zašto su Križevci danas primjer u Hrvatskoj pa i Europi. Da su Križevci prepoznati kao lider zelene transformacije grada potvrdila je ova konferencija, a gradonačelnik je naglasio da je to prije svega zasluga građana, ali i odgovornog upravljanja križevačkim potencijalima. U petak je otvoren skate park u Križevcima. U ulici Franje Tuđmana, na zadovoljstvo svih njegovih korisnika, otvoren je skate park. Park se prostire na 600 metara kvadratnih, a otvorenju je nazočio te se prvi provozao skate parkom Tin Hadžiomer Spahić, roler koji je 2010. godine bio među najboljih 20 rolera svijeta. Osim njega, plesnu točku je imao i Tin Trupeljak, breakdancer koji je bio jedan od sudionika svjetskog prvenstva u Kini 2019. godine u breakdansu. U sklopu razvojnog centra i tehnološkog parka, grad Križevci je uredio dio prostora za uspostavu poduzetničkog inkubatora. Kako su uredi u razvojnom centru i tehnološkom parku Križevci zakupljeni, a kako postoji niz potreba poduzetnika za prostorom, grad Križevci je krenuo sa uspostavom poduzetničkog inkubatora. Inkubator ima 11 uredskih prostorija, od čega je dio namijenjen za zajednički radni prostor. Također, inkubator ima i sobu za sastanke, kuhinju i sanitarni čvor. Natječaj za najam ureda objavit će se uskoro na stranicama grada Križevaca i Križevačkog poduzetničkog centra. Križevački poduzetnički centar poziva na predstavljanje potpora u poljoprivredi Koprivničko-križevačke županije. Križevački poduzetnički centar poziva sve zainteresirane na radionicu gdje će predstaviti potpore u poljoprivredi za našu županiju. Cilj radionice je da predstavnici Koprivničko-križevačke županije kroz predstavljanje mjera prošire informacije potencijalnim praviteljima na području grada Križevaca o mjerama potpore u poljoprivredi Koprivničko-križevačke županije. Radionica će se održati 7.5.2021. u petak s početkom u 8 sati u prostorijama Razvojnog centra i Tehnološkog parka Križevci. Zbog epidemioloških mjera i ograničen broj sudionika na radionici, svoj dolazak morate potvrditi na e-mail adresu anamaria.kopric@kpc.hr ili na broj mobitela 098 944 8193. Najkasnije do četvrtka 6.5.2021. u 12 sati. Proteklog tjedna Most Križevci je predstavio svojeg kandidata za zamjenika gradonačelnika. Kandidat za zamjenika gradonačelnika Mosta Križevci biti će Matija Pažin, 26-godišnji sveučilišni prvostupnik politologije kojemu na diplomsku studiju preostaje još samo napisati i obraniti diplomski rad. Prihvatio sam kandidaturu za zamjenika gradonačelnika jer vjerujem da svojim fakultetskim obrazovanjem, voljom i energijom mogu časno i odgovorno obnašati tu izrazito važnu funkciju. Kao što sam i naveo u objavi na društvenim mrežama, moja glavna i jedina motivacija uključenja u lokalnu politiku je ljubav prema svom gradu, rekao je Pažin. U Vojakovcu održana je radna akcija uređenja starog društvenog doma. Povodom uređenja starog društvenog doma u Vojakovcu, gradonačelnik Mario Rajn i zamjenik gradonačelnika Mario Martinčević posjetili su mještane. Predsjednica mjesnog odbora Vojakovac Aleksandra Mić istaknula je kako su rušili stari strop i skidali staru žbuku sa zidova. Ovaj društveni dom godinama je stajao napušten, no mještani su prošle godine pokrenuli inicijativu njegovog uređenja, pri čemu je podršku dao grad Križevci. Hitna medicinska služba u Križevcima dobila je novo vozilo vrijedno gotovo 600.000 kuna. Novo vozilo je nabavljeno iz decentraliziranih sredstva Koprivničko-križevačke županije. Vrijedno je preko 555.000 kuna, čime je nastavljeno obnavljanje voznog parka. Iznimno smo sretni što smo dobili još jedno novo vozilo i što svaki tim 1 u središnjici i ispostavama sada ima potpuno novo, opremljeno vozilo. Ovime nastavljamo slijediti visoki standard koji je ujednačen i u pogledu potrebe opreme i naših zdravstvenih djelatnika, rekla je ravnateljica zavoda Mirena Hanžeković. Proteklog je tjedna održan znanstveni skup Znameniti Križevčani 20. stoljeća,
a unutar skupa predstavljeni su 21. i 22. broj časopisa Kris. Znanstveni skup je održan u organizaciji Povijesnog društva Križevci i Zavoda za znanstveno-istraživački rad Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Koprivničko-križevačke županije. Skup je održan u multimedijalnoj dvorani Gradske knjižnice Franjo Marković Križevci, a okupljene su uvodno pozdravili Tomislav Bogdanović ispred Povijesnog društva Križevci te Ivan Peklić ispred Zavoda za znanstveno-istraživački i umjetnički rad. Skup je otvorio pročelnik Sandra Novosel. Ujedno, tijekom znanstvenog skupa predstavljeni su 21. i 22. brojevi časopisa Kris. Nogometaši Radnika Križevci pobjedili su u Virovitici. Nakon kup pobjede protiv Tomislava i Svetog Ivana Žabna, nogometaši Radnika Križevci upisali su pobjedu i u Virovitici. Samo je jedan gol bio dovoljan za upisati bodove, a postigao je Tomislav Borošćak u 25. minuti susreta. Križevčani su i dalje na drugom mjestu u prvenstvene ljestvice. Križevački atletičari su imali uspješan vikend. U subotu na atletskom mitingu u Varaždinu Veronika Drljačić je pobjedila u utrkama na 100 i 300 metara, dok je Hrvoje Kašek bio sedmi u utrci na 100 metara. Ujedno, jučer je održano i drugo kolo Hrvatske atletske lige Sjever za kategoriju limača. Petar Kuzmić, inače sin nekad vrsnog košarkaša Igora Kuzmića, osvojio je prvo mjesto na 100 metara, ali i u skoku u dalj. Također je osvojio i jednu srebrnu medalju, onu u štafeti 4x60 metara. Osim njega u štafeti su trčali Marko Njemčić, Ijan Jakopčić i Petar Novosel. Njihova trenerica je Anja Šimunčić. Cijenjeni gledatelji televizije Križevci, bilo je to sve za danas i za današnji dnevnik križevačkog kraja. Vidimo se ponovno u sredu i petak. Do tada, lijepi pozdrav i doviđenja.